sve vas od srca pozdravljam. Čast mi je danas stati na ovo sveto tlo i zajedno s vama razmišljati i moliti za naše poginule heroje, čiji su spomen križevi usađeni u krvlju natopljenu hercegovačko-hrvatskom grudu. Ja sam jedno od stotine siročadi koji su rođeni poslije smrti naših otaca, koji svoje živote polože za rodnu nam grudu na oltaru naše drage domovine u Drugom svjetskom ratu. Moj otac je poginuo u Vlaškoj Mali 7 mjeseci prije moga rođenja, njih 3411, a samo iz moje familije 21 i ti su križevi ovdje usađeni. I evo mene, dragi Bog, pozvao u svećnički red, valjda zato da za njih molim i o njihovim mukama i herojstvu drugima govorim. Kada sam počeo razmišljati o ovome danu i satu, zapitao sam sam sebe što je to što bi ovoga trenutka trebalo reći da i Bog otkupljeni i okupljeni vjerni Boži narod budu zadovoljni, ali da ne povrijedim ni one u čije smo se ime uređuje ovo groblje i radi koji smo danas došli ovdje. Razmišljajući tako, padoše mi na pamet riječi pjesme radoslušanog hrvatskog pjevača Marka Perkovića Thompsona, koji svojim hrapavim, ali prodornim glasom poručuje: ne pitaj me ništa, bilo je pa prošlo, da Bog da se ne ponovilo. Ja sam imao sreće pa sam kući došao, a puno ih se nije vratilo. Reci, brate moj, jesmo li prokleti pa se tako brzo sve zaboravi. Draga braćo i sestre, dragi prijatelji, povijest nas uči, prije 13 stoljeća očevi naši ostaviše svoju pradomovinu i nastaniš ove lijepe i živopisne od samoga Boga darovane krajeve drage nam domovine. 1300 godina u vrhoru svjetskih zbivanja za tu novu grudu živote svoje ratujući žrtovaše i polagaše, braneći nju i svoje obitelji od svih onih koji sjedoše pokoriti, uništiti ili nad njima zagospodariti. 1300 godina na ovim prostorima ta hrvatska mladost umiraše, zemlju ovu krvlju natapaše, svojim kućama i svojim obiteljima u mrtvačkim sanducima se vraćaše. Mi smo danas ovdje na mjestu koje je postalo simbol nemilosrdnog zločina, groblje mire, ime za zajedničko ime za stotine izdani, predani, poniženi, na najgrozniji način mučeni, pobijeni muškaraca, žene, žena i djece svi uzrasta, životnih sudbina i svjetonazora. Groblje mira i stotine drugih grobalja, na tisuće križeva, na tisuće vješala, na tisuće stratišta, grobova i jama. Danas se spominjemo svih hrvatskih žrtava koji stradaše u logorima, planinama i dolinama, livadama i poljima, šumama i pašnjacima, od Bajburškog polja preko Davograda, Maribora, Jazovke, Maceljskih šuma, Vlaške Male, Širokog Brijega i sve do Mostara. Bog sigurno zna njihova imena, njihove grobove i pravu istinu o njima, o njihovom stradanju i njihovim patnjama. Ta nas je istina i danas ovdje dovela, jer mi ne smijemo zaboraviti svoje pokojne. Ne umire se bilo zašto. Život treba uložiti za nešto za što se isplati živjeti, umrijeti,
a umire se za ono što se smatra svetim i vrednim od života, a to je vjera, to je rodna gruda, to je obitelj, obiteljsko gnjezdo. Mi danas dođo smo da obnovimo svoje korijene, svoj ponos, svoj identitet, da napravimo test svoga rodoljublja, svoje vjere, ali i svoga praštanja. Nećemo i ne smijemo mi kao kršćani proklinati niti osvetu tražiti, niti ćemo mrziti one što nam to učiniše. Stojimo ovdje s dubokim poštovanjem, prignuti na svim križevima, jamama i grobovima, da se pred Bogom Ocem, pravednim sucem, molimo i spomenemo njihova imena i životnih sudbina. Dođo smo danas ovdje ne da otvaramo te stoljetne zaraste rane, niti ovoga još nezacijeljenog rata. Mi dolazimo ovdje ne da bi ikome sudili, prezreli ili obezvrijedili bilo koje žrtve, logore ili jame, prikrivali, pravdali bilo koje zločine. Mi smo ovdje zbog povijesne istine, jer se prava istina o tome zločinu nije smjela ni znati, ni otkrivati, ni prenositi, na mlađima govoriti. Mi dođo smo danas da svima njima kažemo riječi hrvatskog heroja Nikole Zrinskoga, koji u opkoljenom gradu Sigetu reče svojim hrabrim borcima: braćo, mi krećemo na put kojega se nećemo vratiti. Budite heroji, ne kukavice, i samo jedno zapamtite: navih živi ki zgine pošteno. Da je to tako, svjedoči ovo groblje mira i svi koji ste danas ovdje došli. Svjedoče to ovi bijeli križevi sa imenima poginuli kao spomen njima u čast i zahvalnost. Sve to dokazuje da oni nisu, neće i ne smiju biti nikad zaboravljeni u našem životu, našim mislima i našim molitvama. Zato moramo skupiti snage, pobjediti sebe i mržnju i osvetu, predati se Božoj providnosti, dobroti i milosrđu. Praštajmo da bi nam se oprostilo. Zato mi ne želimo samo pričati o miru, nego želimo mir graditi, biti graditelji mira i graditi taj mir u zemlju koju svojom zovemo. Braćo i sestre, hrvatskog čovjeka na ovim prostorima označavaju tri svetinje na kojima je temeljio i nadam se još uvijek temelji svoj život. To su Bog na nebu, domovina na zemlji i obitelj koju drugi Vatikanski sabor naziva crkvom u malom. Zahvaljujući dosljednosti naših očeva, taj sveti trokut nikad tijekom povijesti nije doveden u pitanje i te su se svetinje branile svim raspoloživim sredstvima. Za njih se živjelo i umiralo, boreći se za krst, čast i slobodu zlatnu. Kako će biti sutra, zavisi od vas potomaka i nasljednika pobijenih naših heroja, a to će biti ako budete na strani istine i živjeli pravi kršćanski život. Ovi mrtvi nam danas poručuju: volite život i ne bojte se života. Obnovite i čuvajte svoje obitelji koje trebaju i moraju biti rasadište mladih i tezova. Ko njiše kolijevku, njiše budućnost ovoga naroda. Mi smo umrli da vi živite, vaš život je naša pobjeda. Čuvajte nam tu rodnu grudu koja je natopljena krvlju otaca vaših. Nikad ne zaboravite, ona je kupljena našom prolivenom krvlju, zato nema cijene dostojne njezine otkupnine. Zato želimo danas da se naša bol za našim palim sinovima, očevima, braćom i prijateljima pretvori u čin molitve
i kršćanske i nade i čvrste vjere u njihovo, ali i naše uskrsnuće. Da bi se to ostvarilo, potrebne su nam trajne duhovne, moralne i etičke vrednote koje će bolje uskladiti naše međuljudske odnose. Jedan novi početak, novi zadatak. Bogu se približiti, obitelj njegovati, čestito raditi, ovu rodnu nam grudu boliti, cijeniti, štititi i od neprijatelja braniti. Za bolje sutra treba nam napraviti jedan novi veliki iskorak. Treba nam obnova naših obitelji, temeljit obiteljski odgoj, vjernost u braku, iskrenost u razgovorima i posvetnost u dogovorima. Za sve to treba nam Bog. Ne lažni bogovi doli kakvi se danas nude, nego Bog koji je ljubav i koji je istina. Mi zato ovdje ovom svetom mislom molimo svemoguće Boga za sve žrtve i za sve zločince. Kajemo se za sve grijehe i za grijehe ljudi koji su ovdje griješili. Doista kad čovjek Boga zaboravi, kad čovjek zaboravi da je čovjek, onda je sposoban i spreman na sve pa dići ruku na drugoga čovjeka, oduzeti me ono najvrijednije što ima, a to je život. Sami smo svjedoci da sve više svijetom kruži savlast besmisla i beznađa, laži i prijevare, jer su pobrkani svi vrijednosni pojmovi istine, ljubavi i slobode. Sloboda bez istine, vjere i ljubavi postaje neostvariva, besmislena, postaje tiranija. Da se to promijeni, danas molimo za slogu i za pravdu. Nažalost, teško je očistiti srce od sebičnosti i mržnje. Zakon ljubavi koga je Isus Spasitelj potpisao svojom božanskom krvi, traži od nas svojih sljedbenika da ga i mi ispisujemo svojom vjerom i svojim kršćanskim životom. Zapamtite, dok se u obitelji molilo, u obitelj se smijalo, igralo, pjevalo, grlilo i uživalo. Kad se obitelji prestalo moliti, umjesto radosti nastala su žalosti, umjesto blagoslova prokletstvo, umjesto smijeha i pjesme svađa, psovka i tuča. Želiš li da se obitelj vrati smijeh, sreća, radost i blagost, moraš u nju vratiti Boga. To je jedini put do prave sreće, drugog puta nema. Bez sretnije obitelji naš narod nema izgleda odoljeti kulturi smrti i umiranja, jer sve više praznije luksuzno opremljene kuća, ali friških grobova po našim grobima. Braćo i sestre, bez Božjeg blagoslova, bez mira u srcu, nema prave radosti. Možemo imati pun novčanik, a biti veoma prazni. Možemo imati krasnu kuću, a biti beskućenici. Možemo imati veliko društvo, a biti osamljeni i zaboravljeni. Zato ćemo i mi danas učiniti uspraštanje ono jedino čega ćemo se i mi i naši pokoji imati koristi, a to je prikazanje ove svete mise. Za poginje ćemo moliti vječni mir i pokoj, a za nas do životu svome nikad više ne doživimo rata, pa nikada više ne moramo napustiti svoj dom, svoja ognjišta. Da ratovi ustupe mjesto mira, mržnja, ljubavi, da osveta ustupi mjesto praštanju, da čovjek bude rat, a ne vuk. Zaustavimo se za trenutak i stanimo pred ogledalo svoga života, kako bi mogao svatko od vas upitati samoga sebe. Da li živi, kakva je moja vjera koju naslijedi od oca svoga i majke svoje, čiji spomen križevi u sadišnjice ovog groblje mira? Ima li još uvijek mjesta za Boga u mome životu, u mojoj obitelji, u mojoj duši, u mome srcu? I danas je mnogo onih koji jednom rukom pokušavaju se držati Boga, ali druga neće da se odlijepi od vraga. Mnogi kao da žele biti Kristovi u nedelju, đavolovi u ponedeljak, kako ne bi rekao se ne zamjeriti se ni Bogu ni vragu.
Zato ne dajte se zavesti te vaši lažnim bogovima i njihovim laskanjim obećanjima kojim obećaše brda i doline, obećaše i samo na obećanju ostadoše, jer ništa od toga ne ispuniše i ne ostvariše, a vas pravoga puta skrenuše. Vjerujte u Boga Otaca vaši koji vas je vodio kroz dugu krvavu povijest. Idite za onim Kristom koji je svojim usresućem pobjedio do tada ne pobjedio smrt, dokazavši ovim zemaljskim moćnicima da je jači od svih njihovih podmetanja i mešetarenja. Držite se oni zapovjedi koji iz ruku samoga Boga Mojsije primio na brdu Sinaju, ali da budu napisane na dvije kamene pluče duboko u srcu svakoga od vas, vas i vaše djece. Istina, ako bi se te riječi samo slušali, a ne bi u svom životu provodile, ništa nam ne bi koristilo. Kažu ljudi povijeste u sredstva života, pa naučimo im nešto iz te povijesti. Dragi prijatelji, puno se toga promijenilo i u mom i u vašem životu od početka onih ratnih godina do danas. Nemojte mi zamjeriti, ali ne mogu da vas danas ne upitam, gdje nestade ona velika ljubav prema ovoj herceg-bosanskoj rodnoj grudi na kojoj ste nikli, ponikli, rasli i odrasli. Gdje se izgubi ponos kojim očevi vaši za ovu hercegovačku grudu umirali, krv svoju prolijevali, borili se za krv, čast i slobodu zlatnu, a vi je zaboravljate, leđa je okrećete, čak i tuđinu je objesenje prodajete. Gdje nestali onaj svijet i prkos u životu i posveškoćama i povjerenje u Božju providnost koja je krasila srce naših majki, majki udovica, majki patnica, majki mučenica, koji nas poslije drugog svjetskog rata ne ostaviše, ponovno se ne udaše, nego nas zagrljuše po svoje skute, staviše svoje rukave da sukaše svojim žunavim rukama na ovom tvrdom hercegovačkom kamenu hraniše i u životu vedoše. Većina njih pomriješe, a njihovi sinovi i njihove kćeri u svijet bili krenuše, njihovu muku i patnju zaboraviše, grobove svojih otaca izadoše. Ova je zemlja krvno plaćena, ova zemlja nam je ova mane postavljena, ova je zemlja za nas svetinja, a svete se stvari ne smije otuđivati ni pod kakvu cijenu prodavati, jer ćemo kosti ovih heroja u grobovima uvaližiti i poniziti, povijest otaca naših popljuvati i osramotiti. Da će Hercegovina i Hercegovci dozvoliti da se ostvare proročanske riječi doktora Pavla Matijevića, koji u svojoj proročanskoj viziji reče i proplakat će prah na grobovima otaca naših, jer doći će vrijeme kada neće biti suza koji će zaliti, niti ruku koji će korov s njih počupati. Zar ćeš ostaviti i zaboraviti ono što je krvavi žuljiva tvoj otac i tvoja majka skupa s vama gradila i obnavljala, a sada posljednje leglo zmijima i gušterima, gunjoj žive i svoje gnjezdo ima prave ptice i nagavrane. Što ćeš reći svome oci, svoj majici, kad se poslije završenog života u nebu sutraće s njima i pogledaš oči u oči? Kad se tvoji roditelji budu pitali, sinko, zašto si nam to učinio, što su svetu hercegovačku zemlju tuđinu ustupio, u bješćenje prodao, sebe i nas osramotio? Braćo i sestre, pođite sebi svoje djeci kruha zaradite, ali svoga Boga i ove hercegovačke grude i ovog tvrdog hercegovačkog kamena nikad ne izdvajite, ne zaboravite. U svoje rodno mjesto dođite, u njemu zapjevajte, na njegovim stokacima na kolu zaigrajte, svog mrtvog oca i majku grobu razveselite, na tim grobovima svijeće zasadite i svojim ga suzama zalijte. Zapamtite, a to i svoju djecu naučite. Lijepa je Švicarska, bogata je Njemačka, privlačna je Amerika, jedna je majka Hrvatska, ali jedna je jedina i neponovljiva tvoja Herceg Bosna ponosna. Ovdje se lakše diše,
Ovdje pitanje se pevaju, ovdje se umire s pjesmom na ustama. I da završim ovo svoje razmišljanje, kao što sam počeo s riječima pjesme i pjesnika, bijeli križ poruku šalje, putnice s tajnih koraka daje. Ovo je groblje mira i boli, zaustavi se na koljena kreću i za njim Boga moli. Amen u ime Oca i Sina i Duha Svetoga.